Očito se profit tu, pretpostavljamo, stao je na put. Kako vi to komentirate? Pa vrlo jednostavno, mudri čelnici gradova i županija, što god urade ili učine za mlade, to nikad nije dovoljno. Ili treba napraviti korak dalje. Reći vam primjer što smo mi kao vlada učinili. Ja sam prije 10-ak dana došao iz Imotskog, gdje smo nakon 91. godine opremili, obnovili 8-9 glasovira novu glazbenu školu uz pomoć i suradnju sa gradom. I to je primjer kako treba djelovati. Dakle, imate vladu koja predstavlja jednu vlast i lokalnu vlast u Imotskom. Dakle, vlada nije financirala prema onome tko je na vlasti, nego prema onome što treba pomoći tom čovjeku. Ukoliko HDZ, sad su lokalni izbori, pobjedi dolje u Imotskom, hoćete li vi, evo sad ste malo upoznati s ovim slučajem, dati potporu udruzi mladih? Pa vidite, i sad nije HDZ na vlasti u Imotskom, a dali smo veliku potporu. Upravo hrvatska vlada. Hvala vam lijepo što ste bili naš gost. Lijepo molim. Hvala.